Čast nam je da je tu ministrica kulture koja potporu pruža našem sektoru desetljećima. Ja se sjećam njezinih trudova. Pred 20 godina kad se Europa borila za kulturni diverzitet i ona je bila među vođama cijela te inicijative. Ja sam bio malo s druge strane stola tada, ali ostali smo u kontaktu. Drago mi je da smo danas ovdje baš na temu filma, filmskih izvoda, filmskih usluga našeg sustava poticaja otprilike 10 godina poslije. Kad kažem 10 godina poslije, otprilike u to vrijeme, negdje 2009. godine, kad sam tad bila državna tajnica, počelo se raditi na prvom nacionalnom programu razvoja audiovizualne djelatnosti, tadašnji ravnatelj audiovizualnog centra sa svojim suradnicima. I jedan od ciljeva u tom planu koji je usvojen za razdoblje od 2010. do 2014. godine bio je pokrenuti izvoz filmskih usluga. Dosta je trebalo vremena, energije, uvjeravanja da uopće naše kolege u vladi educiramo i pokušamo objasniti što znači pokrenuti izvoz filmskih usluga. Radilo se o donošenju novog zakona. Nismo imali ništa za pokazati, ništa za objasniti. I otprilike u tom trenutku jedna od naših servisnih produkcija počela je pregovarati sa producentima Igre Prijestolja. Nakon njihove prve sezone, kad su već osvojili jedan veliki dio publike, i tu se zapravo dogodio taj neki spoj gdje smo uspjeli objasniti o čemu zapravo govorimo i kako je cijeli taj, kako taj cijeli sustav može pokrenuti jedan dio industrije koji do tada u Hrvatskoj zapravo, ako izuzmemo one stare uspjehe jedan filma i toga prije bivše države, zapravo nije se realizirao, nije uopće bio predviđen.